htio bih početi prvo od samih valova koji će biti pokretač svega. Kao što vidite, obnovljivi izvor energije su valovi, nastaju tako da vjetar puše preko površine mora i stvara te valove. Drugi način stvaranja su gravitacijske sile i dnevne mjene plime i oseke. Kako bi našli dobre lokacije i gdje postaviti elektranu, vrlo je bitno da su valovi česti, dovoljno veliki i dovoljno snažni da bi to moglo uopće funkcionirati i raditi. Potencijal valova u svijetu je nekih 2 do 3 milijuna megavata procjena. Ovo je karta. Kao što vidite, imamo sreće u Europi. Zapadna Europa je crvena, što znači da među boljima u svijetu potencijal koji može proizvesti se iz tih valova. Još je dobro Južna Australija, zapadna polutka Južne i Sjeverne Amerike. To su potencijali gdje bi se dalo najbolje iskoristiti kompletno. Danas ću vam govoriti o našem Fernando sistemu, tako smo nazvali taj uređaj. Mogli bi reći u jednu ruku revolucionaran što se tiče uređaja koji trebaju polugu za pogon. Ovdje su neke od skica koje smo napravili kao modele. Ova u sredini, to je poznata sprava za vježbanje Orbitrek. Svi znamo da kada gurnemo polugu do kraja, tek onda je možemo povući nazad. Isto tako smo napravili takav uređaj gdje to nije potrebno i tu se smanjuju troškovi same integracije tog sustava. Kod naše poluge možete stati gdje hoćete i jednakom silom povući nazad. Napravili smo bicikl koji funkcionira u potpunosti na taj način. Napravili smo vjetroturbinu vertikalnu koja funkcionira s takvim polugama. Kao što vidite, mali čamac može se koristiti umjesto vesla. Možete biti okrenuti prema naprijed i veslati, uparkirati, doći gdje hoćete. I invalidska kolica. To su samo neke od primjene gdje se te poluge mogu iskoristiti. Ovo je skica elektrane na valove sa Fernando sistemom koji funkcioniraju na način sa polugama. Kako valovi prolaze, na desnoj manjoj slici možete vidjeti, to su takozvane plutače ili bove koje valovi spuštaju i dižu. Ovo postrojenje je napravljeno u Danskoj sa desne slike. Vrlo je sličan princip, ali imaju taj problem sa tim polugama i osovinama, sa komplikacijama prilikom cijele izgradnje. Uglavnom, cijeli sustav je vrlo predimenzioniran, što donosi dodatne troškove, dodatan prostor koji zauzima na moru i smatramo da možemo napraviti, njihov plan je u Danskoj napraviti sa 250 plutača takvo postrojenje. Mi smatramo da možemo 10 puta manje napraviti sa jednakom učinkovitošću koja bi apsolutno smanjila troškove, potrebe prostora i jednako bi funkcioniralo.